Master Leader program je zaista program introspekcije, program koji vas vraća k sebi. Program koji je namijenjen za ljude koji imaju već životno iskustvo, koji imaju visoku razinu odgovornosti, koji nose već godinama možda na sebi mnoga važna životna iskustva. I sada negdje se okreću sebi i kažu ok, sada ću napraviti svoju retrospekciju u smislu tko sam ja kao lider, tko sam ja kao osoba, tko sam ja u odnosima sa drugim i tko sam ja u odnosima sa samim sobom u krajnjoj liniji. Ovo je program koji je neka vrsta, idem kroz život i onda stanem. I onda ovo je taj trenutak gdje stanem i pogledam gdje sam u tom svom životu. Ako vidite ljude koji dolaze na ovaj program i ako vidite ono što oni kažu, dvije su možda ključne riječi, to je svjesnost, osvještavanje i transformacija. Ono što se može očekivati, ono što možete očekivati na ovom programu, to je upravo to. Svjesnost i transformacija. Osvještavanje tko sam i šta želim, kamo idem točno.